još malo o gender senzibilnosti. Mediji i novinari moraju koristiti rodno osjetljiv jezik i politički korektnu terminologiju. Dakle, nije invalid, nego osoba sa onesposobljenjem. Nije slijep ili čorav, nego slabovidna osoba. Nije retardiran, nego osoba umanjenih intelektualnih sposobnosti, a korektni nazivi za LGBTI osobe su lezbijka, gej, biseksualna, transrodna, transseksualna i interseksualna osoba. Pritom moraju voditi računa kako se obraćaju i kako oslovljavaju trans osobu, pa je najbolje prije zvaničnog razgovora pitati osobu kako želi da ju se obrate. Oko nas rade i žive osobe različitih seksualnih identiteta i samo zato što neko misli da ne poznaje ni jednu LGBTI osobu, ne znači da takve osobe nema u njegovoj ili njenoj okolini. Novinari ne smiju biti homofobi ili barem ne smiju pokazivati da imaju negativne osjećanja prema homoseksualnim osobama. Independent Media Empowerment Program. Program osnaživanja nezavisnih medija. Ovo je USAID-ov program koji implementiraju Centar za promociju civilnog društva i otvorena mreža.